vidiš da smo danas imali prilike analizirati razinu spremnosti svih sastavnica koji sudjeluju u protupožarnoj sezoni. Ja bih u ime Hrvatske vojske želio vas izvijestiti da Hrvatska vojska u ovu ovogodišnju protupožarnu sezonu ulazi potpuno spremna. To uključuje protupožarne zrakoplove, to uključuje namjenski organizirane snage kopnene vojske i namjenski organizirane snage Hrvatske ratne mornarice. Za nas je praktički protupožarna sezona davno već počela. Događaji ne čekaju da mi formaliziramo i završavamo pripremu po fazama kako smo isplanirali. Evo, imali ste priliku čut da smo imali već nekih 60 intervencija zbog 61 požara. To je tako, dodatna otežavajuća okolnost nam je djelovanje u doba korona virusa, međutim to nas neće spriječiti. Protupožarne snage su snage koje se moraju opremati, obučavati i održavati bez obzira na poteškoće u našem okružju. Nadam se da ćemo i ovu sezonu uspješno odraditi. Perspektive su teške, bit će velikih vrućina i suša, ali zajedno sa ostalim sastavnicama domovinske sigurnosti ulazimo u ovu protupožarnu sezonu potpuno spremni. Hvala. Hvala lijepa.